Pozdrav svima, sada ću vam pokazati kako da smanjite rezoluciju slike u Photoshopu. Evo ovdje imam jednu sliku kao primjer i ona je uslikana u visokoj rezoluciji. Ovdje dole vidite tu rezoluciju, znači 5184 puta 3456 piksela i veličina slike je 4,27 megabajta. A sada ćemo tu sliku otvoriti u Photoshopu i smanjit ćemo njenu rezoluciju. To se radi na sljedeći način. Idemo ovdje gore u meni na Image, zatim Image Size. Znači ovdje vidimo dimenzije slike, znači u pikselima izražene. Ovdje je širina slike, a ovdje visina. Znači ovdje imamo par dodatnih opcija, njih ne diramo zato što je ovako najbolje. I sada ukucamo nove dimenzije slike, 650 piksela i automatski se i promeni i visina. I stisnemo OK. Evo, kao što možete vidjeti, slika se smanjila. I sada trebamo još da sačuvamo negdje. Evo, dodamo neko ime. Znači, format stavimo JPEG i stisnemo Save. Ovdje je sada trenutno kvalitet 12, znači to je maksimalan kvalitet i stisnemo OK. Znači, Photoshop možemo da zatvorimo i evo ovdje imamo sada novu sliku gdje smo promijenili rezoluciju i samim tim čim je rezolucija manja i veličina fajla je manja. Evo vidite. Znači ovdje nova rezolucija slike je 650 puta 433 piksela i veličina novog fajla je 208 kilobajta. Evo da vam pokažem sada i original sliku. Znači ona je i veća rezolucija i veća veličina fajla. Evo sada ste vidjeli na jednostavan način kako možete da smanjite rezoluciju slike i čim ste smanjili rezoluciju slike smanjit će se i veličina tog fajla. Pozdrav svima.